Pozdrav, ja sam Lisa DeFazio. Danas ćemo razgovarati o novom, potpuno prirodnom napitku koji će promijeniti vaše razmišljanje o gubitku kilograma. Ovaj napitak transformira tijela koristeći snagu prirode. Pripremite se za napitak uz koji možete ostvariti prekrasno tijelo kakvo ste oduvijek htjeli. Alkačofa de Laun sa glukomananom. Kad se probudim ujutro, o Bože, mogu odmah vidjeti trbušnjake. Razlika je vidljiva. Hlače mi bolje stoje. Ne osjećam one naslage kad sjedim. Naslage s trbuha nestaju i to je to. Kad se pogledam u ogledalo, definitivno sam sretniji. Smršavio sam i osjećam se sjajno. Ako ste se borili s dijetama i rigoroznim planovima tjelovježbe koji su se teško pratili i niste postigli, zadržali rezultate koje ste očekivali, ovo je rješenje za vas. Kada pijete Alkačofu de Laun sa glukomananom, njegova snažna, prirodna formula za gubitak težine stvara reakciju u vašem tijelu, tako da prirodno jedete manje i gubite težinu. Proces je potpuno prirodan. Pijete prije obroka i nakon malo vremena lakši ste, elegantniji i najvažnije, osjećate se sjajno. Stvara reakciju u vašem tijelu, tako da prirodno jedete manje i gubite težinu. Proces je potpuno prirodan. Ono što me iznenadilo, bilo je to kako je cijeloj grupi, muškarcima i ženama, bilo lako izgubiti težinu. Prijavili su da je njihova žudnja za hranom nestala. Prestali su jesti kasno navečer, problem s kojim su se muškarci posebno borili. I rekli su da je automatski, kada piju Alkačofa de Laun sa glukomananom prije obroka, ne osjećaju se pretjerano gladnima, do te mjere da se prejedaju. Ali kako ovo djeluje? Ova posuda predstavlja vaš prazan želudac. Ova tekućina predstavlja obrok koji ćete upravo pojesti. Kada pijete Alkačofu de Laun sa glukomananom prije obroka, potpuno prirodna vlakna, koja predstavlja ovaj balon, nježno se povećavaju u vašem želucu, čineći vas sitima, nema više gladi, jednostavno se osjećate zadovoljnima s manje hrane, tako da jedete manje. Noću imam svoju bočicu vode s Alkačofom de Laun s glukomananom i to je sve što mi treba. Nema grickalica. Ja uzimam 3 paketića na dan. Uzmem jedan 20 minuta prije nego jedem, uzmem zadnji umjesto zadnjeg obroka noću i ne budim se više gladan. Bilo je jednostavno, vjerovali ili ne. Znate, lakše nego što sam mislio da će biti. Osjećate se zadovoljno i u sve to dolazi i samouvjerenost i samokontrola koja je važnija od bilo čega. I tako je lako, zar ne? Lako za shvatiti i lako za napraviti. Na vama je red. Jeste li spremni ispiti put do vitkije figure? Vi to možete. Možete izgubiti te kilograme i više. Ispijte vaš put do prekrasnog tijela kakvo ste oduvijek sanjali uz Alkačofu de Laun sa glukomananom. Nisam ni vježbao, a izgubio sam 5 kila i jako sam uzbuđen. Više ne ogladnim brzo. To je sjajno. Ove hlače su bile tako uske, masne naslage su se prelijevale na struku. Jedva sam sjedio. Odlična stvar je da se ne morate boriti. Mislim, jednostavno je. Samo morate popiti napitak 20 minuta prije jela. Tako jednostavno. Uspori vas dovoljno da donesete ispravne odluke. Osjećate se zadovoljno i s time dolazi samouvjerenost i samokontrola, što je najbitnije. Alkačofa de Laun zaista djeluje. Više se ne budim usred noći sa željom da odem do kuhinje kako bi zgrabio sladoled. Znam da sada imam kontrolu. Znala sam jesti noću, a sad to više ne radim. Jednostavno, nemam tu potrebu. Zapravo, imam svoju bočicu vode s Alkačofom de Laun i to je sve što mi treba. Nema grickalica. Probala sam sve i ništa nije djelovalo. Sada biram bolje opcije. Osjećam se zadovoljno i gubim na težini. To je najjednostavnije što sam ikada probala. Želite li ovakve rezultate? Sada je vaš red da iskusite snagu Alkačofe de Laun sa glukomananom. Ako ste se borili s dijetama i rigoroznim programima vježbanja koji su se teško pratili, onda morate probati ovo. Samo jedan paketić u vodu prije obroka je sve što vam treba. Ovi ljudi su uspjeli, a možete i vi. Jeste li spremni za ispijanje vašeg puta prema tijelu o kakvom ste oduvijek sanjali? Alkačofa de Laun sa glukomananom je najnoviji, najukusniji i najlakši način za postizanje linije spremne za bikini. Alkačofa de Laun, napitak pomogao je već tisućama ljudi da izgube težinu. Da bi vam pokazali kako je zapravo snažna ova formula, stavili smo ove 2 pločice masti, na ovoj strani dodali smo 3 žlice običnih artičoki. Na drugoj strani dodali smo dozu Alkačofa de Laun formule. U posudi s dozom Alkačofe de Laun masnoća je potpuno nestala. Izgorjela je skoro 8 puta brže nego s običnim artičokama. Sada također sadrži nevjerojatna prirodna vlakna zvana glukomanan, sastojak koji pospješuje gubitak težine. Pijete prije obroka i nakon malo vremena osjećate se sjajno.
Samo ispraznite paketić u čašu vode 3 puta na dan prije obroka i pripremite se za bikini. Kad se probudim ujutro, o Bože, mogu odmah vidjeti trbušnjake. Razlika je vidljiva. Nisam ni mogao stati u ove traperice. Bile su jako uske. 5 kilograma kasnije stoje mi opušteno. Proizvođači ovog revolucionarnog napitka nude nevjerojatnu ponudu. Iskusite moć Alcachofe de Laon sa glukomananom po ovoj niskoj cijeni koju vidite na ekranu. Ali čekajte, iskoristite ovu ekskluzivnu TV i internet ponudu. Ako naručite, dobit ćete drugo pakiranje potpuno besplatno. Dobro ste čuli, dobit ćete čak 2 pakiranja Alcachofe de Laon s glukomananom po niskoj cijeni koju vidite na ekranu. Iskusite snagu Alcachofe de Laon sa glukomananom. Tretman za 20 dana po ovoj niskoj cijeni. Nemojte propustiti tu nevjerojatnu ponudu. Nazovite odmah.